Pozdrav svima! Često svi u životu imamo različita očekivanja. Služimo se, naravno, našim fizičkim umom. Na primjer, očekujemo da se zaposlimo na određenom radnom mjestu, jer smo nekako procijenili racionalno, razumski, da je to najbolje za nas. Proučili smo tržište, razgovarali smo s prijateljima, obitelji i tako dalje. Slična stvar. Razmišljamo, prošli smo nekakve veze u životu i vežemo se ili projiciramo da bi bilo dobro da živimo u romantičnoj vezi, na primjer, s nekim. Ta osoba je najbolja za nas. Ili imamo ideju da bi možda trebali negdje živjeti na određeni način. Do toga smo došli tako što smo proučili, istražili, čitali o tome, konzultirali se, dakle koristili smo naš racio. Ono što onda radimo je da imamo očekivanja od toga i naravno frustraciju ako se ne dešava ono što smo očekivali. Najjednostavnije, očekujemo se negdje zaposliti ili raditi u nekoj struci, jer je eto to tako na tržištu stanje i to bi bilo vjerojatno vrlo dobro za nas, korisno kako mi vidimo, ali to se ne dešava. Ono što je savjet jest da ova realnost ne funkcionira na taj način, to jest, kako smo pričali, postoje niže ja i više ja. Trebali bismo učiti kako otpustiti ta očekivanja. Dakle, racio i razum u svom naporu jednostavno nema dovoljno informacija da bi nas savjetovao o najboljem poslu za nas. Zbog toga trebamo učiti da to otpustimo i prepustimo se uz minimum, naravno, racija, jednoj intuiciji, sinkronicitetu, situacijama, ljudima, kroz koje ćemo pomalo pipati i osjećati ono što nam treba doći. Možda najbolja slika je ono traženje parkinga na ogromnom parkiralištu. Fizički racio, jednostavno može vidjeti koliko može vidjeti i usmjeravati vas najpametnije što može. Više ja, s druge strane, vidi sa puno veće visine i može vas voditi kroz sinkronicitete do onoga mjesta na drugom kraju parkinga koje jednostavno niže ja ne može vidjeti.